Kao što je i sama sada već bivša ministrica Nataša Tramišak rekla u obraćanju nakon smjene, političkog ni profesionalnog razloga za njezinu smjenu Andrej Plenković nije imao. Razlog da zna samo on, no plebiscitnu podršku za to na predsjedništvu HDZ-a nije imao. Ako netko misli, i naravno da bi bilo vrlo zanimljivo za javnost, da mi sad krenemo rušiti hrvatsku vladu i da krenemo sa otkazivanjem povjerenja hrvatske vlade u Hrvatskom saboru, ja to napraviti neću. To sam rekao puno puta, već je bilo situacija u kojoj smo imali rasprave, ja to napraviti neću. Podsjetio je kako je 2014. županijski HDZ bio u totalnom rasulu kada ga je preuzeo. Stoga neće ugroziti sve što su izgradili u proteklih 8 godina. Vratili smo se i na razinu županije kao stranka i na po prvi put povijesti ovdje u gradu Osijeku. I da ne govorim sada o svim drugim aktivnostima koje smo imali i rezultatima koje smo napravili. 8 mandata na zadnjim parlamentarnim izborima pokazuje tome da smo u dobrom smjeru vodili Hrvatsku demokratsku zajednicu. Preko noći neću to sve urušiti, jer bi upravo možda to bio interes nekoga da to napravimo i da onda na kraju završimo van stranačke organizacije. Ja to neću napraviti. Ono što sam ponovio, ono što sam rekao, ponovit ću ponovno, protiv sam te smjene, ali premijer kao predsjednik vlade ima pravo birati svoje suradnike i to je razlog čega je korak dalje nije napravljen od strane mene i županijske organizacije. Smatra kako smjena nije bila provokacija upućena njemu. Ja na provokacije i da jesu provokacije neću padati, jer u ovom poslu u kojem smo mi mora se promišljati korak unaprijed i korak i 10 koraka unaprijed, a ne samo od danas do sutra. I ako se to smatra kao provokacija, a ja vjerujem da nije provokacija, ja je nisam shvatio kao provokaciju, ja neću se ponijeti kao netko koji isprovocira. O razlozima, unatoč brojnim novinarskim upitima, Anušić nije želio govoriti, rekavši kako to nije pitanje za njega, već premijera. No u rad i stručnost Nataše Tramišak ne treba sumnjati, niti tu tražiti razloge, uvjerenje. Ja nju poznam 2009. godine i zato je bila naš izbor za ministricu. Nije mi iznenadilo, ona je radila svoj posao predano, odano, vrijedno i njen posao je uvijek rezultirao rezultatima, konkretnim rezultatima. I ona se s tim uglavnom i bavila. Politički nije nastupala, nije imala razloga, ali nije imala niti previše prilike u medijima nastupiti. Ima li on povjerenje Andreja Plenkovića? Nebitno mu je. Nije ovdje niti pitanje da li ja imam povjerenje. Ja sam župan Osječko-baranjske županije, ja bavim se sasvim drugim poslom, nisam ni dužnosnik hrvatske vlade, ja sam dužnosnik regionalne razine, to jest župan sam izravno izabran na izborima koji su bili pred 2,5 godine i moju poziciju odgovaram i moja pozicija je isključivo u nadležnosti mojih birača. Zaključuje kako dolaskom novog ministra ne očekuje nikakve negativne učinke po pitanju projekata u Osječko-baranjskoj županiji, jer sredstva nisu ni došla zahvaljujući jednoj osobi, već onima koji kvalitetno rade i pišu projekte.